Draga braćo i sestre, i posljednjeg dana devetnice vas se pozdravljam te vam čestitam na ustrajnosti što ste ustrajali 9 dana dolazeći na pobožnosti, na Euharistiju i dolazeći k svetome Josipu. Posljednjeg dana devetnice razmišljamo i molimo o posljednjim stvarima. Molimo zagovor svetoga Josipa da svatko od nas umre u milosti Bože, pomiren s Bogom i pomiren s bratom čovjekom. Tolika naša braća i sestre, nažalost, umiru u teškom grijehu, jer se ustručavamo predložiti da se pomire s Bogom. Molimo za odvažnost i hrabrost, da jedni druge možemo poticati na obraćenje, da se svi zajedno pripravimo za dobru smrt i da čista srca ugledamo Gospodina. Pozdravljam večeras fra Petra, zamjenika gvardijana samostana na Kaptolu. On će nam ovog posljednjeg dana predvoditi Euharistiju. Nakon Euharistije uputit ćemo se u procesiji slaveći Gospodina, pjevajući litanije u čast svetome Josipu, javno svjedočiti svoju vjeru, a na kraju izmoliti posvetnu molitvu i tako zaključiti ovaj 9-dnevni hod priprave za svetkovinu svetoga Josipa. Svi zajedno stavit ćemo se pod moćni plašt, pod moćnu zaštitu svetoga Josipa. Fra Petre, dobrodošli u našu župnu zajednicu i u Kristovo ime uvedite nas u ovu Euharistiju. Sveti Josip je bio siromašan. Tiho je i skromno živio. Isus Krist je bio siromašan. Sveti Pavao je napisao za Isusa. A poznate da režljivost Gospodina našega Isusa Krista, on, premda bogat, posta radi nas siromašan, da se mi njegovim siromaštvom obogatimo. Sveti Josip se obogatio Isusovim siromaštvom. Bio je bogat ili je primio najveći dar neba koji čovjek može primiti, Isus. I najveći dar zemlje koji čovjek može primiti, Mariju. I mi se želimo večeras ovdje obogatiti. Siromaštvom Isusovim. Siromaštvom svetoga Josipa. Siromaštvo je izvanredno odgojno sredstvo. Ono pospješuje procvat ljubavi. To ga i opravdava. Ono proširuje horizont slobode za veću vjernost prema Bogu. Za dublju ljubav prema bližnjem. Siromaštvo je duhovni izazov. Bog ne želi da mi ljudi damo nešto malo i sitno za Boga. Bog ne želi da mi grcamo u svojim sebičnostima, mlakostima, slabostima, nego želi da položimo sve svoje za njega. To je sveti Josip. On je sve dao za Isusa. Je li pogriješio? Bog traži suradnike. I sveti Josip je prihvatio taj napor i dao se u istraživanje što mu je to Bog namijenio. Koje mjesto i koju ulogu? Mi ljudi jedni drugima namjenjujemo različita mjesta i različite uloge. Je li to najvažnije? Najvažnije za nas ljude je to ono mjesto, ono uloga koje nam je namijenio Bog. A to
želimo istražiti. Tu želimo dati određeni duhovni napor da to pronađemo i da budemo Božji suradnici. Bog hrabri ljude. Bog hrabri svetog Josipa. Ne boj se. Ne boj se, Josipe. Uzmi Mariju za ženu svoju. Doista, što je u njoj začeto, to je od Duha Svetog. Josip se daje i to prihvaća. I tu vidimo u biti Josipovo potpuno siromaštvo. Tu se on obogatio. Jer Josip prihvaća Mariju odričući se vlastite volje. Potpuno siromaštvo nije da nemaš stvari. To može svaki čovjek. Nego da se odričeš vlastite volje. I kad je Josip se odrekao vlastite volje, onoga što je on snovao kad se probudio, prihvatio je Mariju i dobio je Isus. Dobio je Isus. I zato moramo otkriti još malo dublje svetopisanski što bi to značilo. Svetopisanski je naglasak na vršenju volje Božje, ne na odricanju od vlastite. Neki čovjek bi se mogao odreći vlastite volje, a ne bi ništa napravio. Svetopismo nas potiče da prihvaćamo volju Božju, da je istražujemo, imamo i to pravo, i da pitamo, i da je prihvatimo. I to je Sveti Josip učinio. Sigurno je da prihvaćanje volje Božje kao jedan aktivan, pozitivan, moj vrhunski čin, znači odricanje od ove vlastite, ali nije to ono prvo. Mi ne možemo sami. Ne možemo sami. Koliko ima u nama grčeva, borbe, muke, samo kad nešto nije po našoj volji, kad nešto možda nije onako kako smo si zamislili. Ljudi se muče danima, tjednima, pa i godinama. Ljudi se zbog toga srde, neki se i dure. Zbog toga neki ne mogu ni spavati. Možda će zbog toga neko i oboljeti. No, Bog želi da prihvatimo. Da to bude naš najveći čin, prihvaćanje njegove volje. I zato ja svako jutro kad ustajem, molim jednu toliko jednostavnu molitvu, ko vjerujem da bi Sveti Josip sa mnom molio i da je molio. Kako ti hoćeš? Što ti hoćeš? Kada ti hoćeš? Bog nas hrabri danas. Ne bojte se, ne bojte se. Prihvatite Josipa, dobit ćete Isus. Ne bojte se biti Božji suradnici. Istraživati taj put. Koju ulogu, koje mjesto ti je Bog namijenio? Pitaj se to. I ne zaboravimo, mi zaista ne možemo sami. Usudimo se i s velikom ljubavlju i danas iznova prihvatimo Isusa, prihvatimo Mariju, prihvatimo svetoga Josipa. Bićemo bogati, bićemo sretni. Amen.
sveti, čuvaj Božu i posveti. Idemo. Ajmo. Vidim, idemo. Nije bila. A moja ti se stavila. Vidim to na dobi. Ja sam ovako. Gospodine, thank you.
sveti Josipe, ti brižni i sretni hranitelju najsvetijega djeteta, kojemu si bio djevičanski i zakoniti otac, budi i nama duhovni otac. Rado se posvećujemo tebi i stavljamo pod tvoju zaštitu. Oca da te smatramo svojim ocem i zaštitnikom, a ti nas smatraj svojom djecom i daj da osjetimo djelovanje tvoje moći i ljubavi. Zato nam izmoli milost obraćenja i ustrajnosti u dobro. Daj da budemo dionici tvoje kreposti. Sačuvaj u nama iskrenu i trajnu vezu s Bogom, duševni mir, duboku poniznost srca, savršeno slaganje s voljom Božjom. Izmoli nam strpljivost u poteškoćama, čvrsto povjerenje u providnost Božju, a iznad svega goruću ljubav prema presvetim osobama Isusa i Marije, neokaljane njegove majke. Sveti Josipe, tvome moćnome zagovoru preporučamo sve obitelji naše župne zajednice, djecu i mlade, stare i nemoćne, zdrave i bolesne. Neka svi osvijete Bože milosrđe posredstvom tvojega zagovora. Ne zaboravi se zauzimati za trajnu duhovnu obnovu naše župe, kako bi cijela zajednica praćena duhovnim pastirima napredovala na putu obraćenja i svetosti. O mili, blagi, strpljivi, ponizni i sveti Josipe, uzmi nas sve za svoju djecu i budi nam uvijek dobar i vjeran otac. Amen. Znamenito mjesto za našu župnu zajednicu. Ovo mjesto na kojem stojimo i gdje je postavljen kip svetoga Josipa, mjesto je naše kršćanske ljubavi. Svakoga dana ovdje oko 100 do 150 ljudi dolazi uzimati topli obrok, možda nekima jedina hrana toga dana. Zahvalni smo Gospodinu na ovoj providnosti što nam upravo zagovorom svetoga Josipa omogućuje da možemo služiti onima najpotrebnima. Malo ispod pučke kuhinje nalazi se i župni Caritas, koji svakoga dana ili dva puta tjedno, a osobito mjesečno, pomaže velikom broju naših župljana. Sveti Josip je svetac providnosti. Molimo ga da svojom providnošću prati našu župnu zajednicu, da poput njega budemo u našoj mjesnoj crkvi prepoznati kao oni koji s blagošću, poniznošću, ali otvorena srca prihvaćamo poneprije Božju volju, a onda da i primamo one kojima je ljudska pomoć najpotrebnija. Hvala vam što ste sudjelovali u ovoj devetnici. Hvala našim župljanima, ali hvala svim hodočasnicima. Sutra je za nas veliki dan. Radujemo se cijeloga dana slavići 9 svetih misa. Sutra ćemo se još vidjeti na Eukaristiji, a do tada neka nas prati Božji blagoslov i neka nas prati zagovor svetoga Josipa. Svi koji imate vremena i koji imate volje, dobro ste došli u našu dvoranu Augustina Holija i ćemo sada nastaviti ovo druženje. Gospodin s vama i duhom tvojim.
благословил вас всемогучий Бог, Отец и Сын, и Дух Святый. Аминь. Идите в миру. Богу хвала. Pjesmom koju je pokojni župnik osobno
osobito Božio i zajedno tijelo. Svećenika Augustina Holija, kojeg sam poznavao jer sam još prije 18 godina došao u župu i kako je on još posvećivao, znali smo se upoznati. I nisam ni sanjao da jednog dana će ću imati čast da naslikam ovu sliku. Dok sam je slikao, želio sam da Holija gospodina predstavim skromnog, jednostavnog, sa jednim pogledom koji je jasan i prozračan, prodoran i da krasi ovaj prostor u velikom vremenu koji je pred ovom prostorijom. Hvala lijepo gospodinu Predragu. On je najbolje koristio dva predloška. Jedan predložak je fotografija koja je ovdje svima dobro poznata, a druga je dakle, kao fotografija za osobni dokument, a druga je fotografija u istome ruhu, pa je dva u jedan složio u fotografiju koja je vrlo realna. I vi koji se poznavali župnika Polija, onima kojima sam prije pokazao, rekli su to je ovo. Drago mi je da će biti ovdje. Želim svima ponajprije uvodne trenutke našeg župnog zajedništva, dobar tek, stava su tamburaši, oni će zasvirati. Danas se smijemo zabavljati, dajem oprost od svih postova, nevrsta, ozbiljnosti, danas smijete i zaplesati oni koji vole plesati i koji žele zaplesati. Sada će nas zbor zapjevati pjesmu koju budu volimo. I onda možete krenuti pjesmi. Yes, let's go!